Besnica. Dobar dan. Dobar dan. Evo ako, Milivoj pri telefonu, gospodine. Da. Evo ako, ja sam veliki ljubitelj životinja. Da. Ali isto tako moram vam priznati da sam i veliki ljubitelj mesa. Volim jest meso. E sad, u zadnje vrijeme me malo, imam neku grižnju savjesti. Peče me savjest da jedem životinje, a da ih i volim. E. I sad sam čitao malo na internetu da bi se nekako izniveliralo taj nekakav osjećaj ljubavi prema životinjama i ljubav prema mesu, da bi u čovjeku biti trebao imati, biti u stanju i ubiti tu životinju koju će jesti. Razumijete? E. E, me razumijete? Znam. E. Pa sad, jel postoji varijanta? Ja bih volio za početak da probam, razumijete, kod vas nekako i tu životinju, ako ću ja kupiti odoj, kada ja njega i onda i ubijem. A jeste vi ubijali te svinje? Ma nego šta? I kako je osjećaj, ružan, a? Nije to mi normalno, kod da se napate po autu. Molim? Pa isto ko mehaničar da je, isto, tako ja sam mesar, to vam isto posao. Da, znam. A dobro, mislim, ono kad vas pogleda i ono, vanje onako malo. Ma. Nije to normalno. A na primjer, dobro, ali isto volite životinje? Pa da. I na primjer, evo ga, imam psa doma. E? I sad ne mogu zamisliti da bi ja njega mogao priklat. Pa ne bi nijakad nije jestio. Aha, znači vas samo to muči jer nije jestiva, da jesti bi ga mogli. A da je to normalno, kod nas recimo, i njih bi isto dali, vjerojatno. Dobro, uglavnom, jel vas peče savjest kad ju vi prikoljete? Ma ne. Ništa, to odbavite. Ja ne mogu dati, dođe to u mjesecu, evo salatu mjesto odojka. Samo trebam, sam lud. Budete mi rekli, ti mene zajebavaš.